U ranim jutarnjim satima četvrtka 29. listopada preminuo je Slaven Zambata, legendarni nogometaš Dinama i jedan od najboljih igrača u povijesti kluba iz Maksimira. Rođeni Sinjanin preminuo je u 80. godini života, a ostaće između ostalog upamćen kao kapetan legendarne generacije Dinama iz 1967. godine koja je osvojila kup velesajmskih gradova. U Dinamo je odigrao 251 utakmicu i postigao čak 156 pogodaka. Nastupio je i 31 put za reprezentaciju nekadašnje Jugoslavije, te je pritom zabio čak 21 pogodak. Nogometom se počeo baviti u Sinjskom Junaku, ali je kao 19-godišnjak preselio u Dinamo, gdje je izuzetno zapaženo igrao od 1959. do 1969. godine. Nakon igranja u belgijskim klubovima, Varegemu i Krosingu, Plavi devet se vratio u Dinamo gdje je odigrao još jednu sezonu i zaključio iznimno uspješnu igračku karijeru. Zambata. Here's this team coming in. And Zambata's going to score and he does. Zambata has scored to make it Zagreb 1, Celtic 0 on the dying minute. Moje Slaven me ugodno iznenadio kroz život, kroz veselje, radost. Čovjek koji je bio uvijek dobre volje, vrlo inteligentan, završio je dva fakulteta. Bilo mi je stvarno čast da bude njegov prijatelj, i to intimni prijatelj njega i njegove familije. Teško sam primio vijest o odlasku Slavena Zambate, jer otišao je jedan od najvećih igrača u povijesti Dinama. Iako Zambi nije bio samo igrač i kapetan, bio je puno više od toga. Bio je vođa generacije i prijatelj kakvog uvijek želite imati pored sebe. Slavenovim odlaskom otišao je i dio nas koji živimo Dinamo. Njegova ostavština neće se mjeriti golovima i trofejima koje je dao Dinamo. Ona će se mjeriti njegovom veličinom i poštovanjem koje svi skupa nosimo u sjećanju na njega. Dragi Zambi, dragi prijatelju, neka ti je laka hrvatska zemlja koju si toliko silno volio i čuvaj svoje Dinamo gore s nebesa, kao što ćemo mi čuvati ono što si ti i tvoja generacija utkali u svaku poru naše plave svetinje, rekao je u oproštaju od Plavog devet Zdravko Mamić.